Pjevač, skladatelj, aranžer, bečar, roker i zabavljač Kičo Slabinac u srcima mnogih živi i dalje, pogotovo njegovih kolega glazbenika, koji će snage udružiti na koncertu njemu u čast, a kojim će obilježiti treću godišnjicu odlaska ove glazbene legende. Igor Delač, Darko Ergotić, Šima Jovanovac, KUD Osijek 1862. Samo su neki od izvođača koji će u osječkoj dvorani Gradski vrt 10. studenog izvesti najpoznatije Kičine hitove, i to uz pratnju zabavnog benda Željka Nikolina i Drage Labana, te tamburaškog orkestra Batorek. I natjet će se Slavonija sa svojim fanovima Kići u čast uz stihove pjesama Zbog jedne divne crne žene, Tri slatke riječi, Anuška, ili onih tvrđih poput Johnny B. Good i Rock Around the Clock, ali i tamburaškim tonovima iz hitova Otišao je s mirisima jutra i Slavonijo, ja sam tvoje dijete. Koncert počinje u 20 sati, a program će voditi Uršula Tolj i Miroslav Čabraja. Danas znam da se radi.